Mislim da mi bolje ide vika i galama nego pjevanje, a? Ali, ja ti kažem, Matija, puno bi nam bolje bilo da smo vani negdje, da sam u šilterici, mogu imati šiltericu sljedeći put. I da imam neku majicu kratkih rukava s nekim natpisom, može biti bijela majica, žuta, zelena, kaj god. Ovo tu ko će ovo gledati. Frajer u odijelu, iza je neka mizanscena, se kaže mizanscena, zablurano i to je to. U centru kadra klasika, ono. Pa dajmo biti ono, art! Jel možemo? Možemo. Hvala si Marija, dragi prijatelji, ja sam Ante Čaljkušić, predsjednik udruge Hrvatska za život i pokretač inicijative 40 dana za život. Tako sam sretan što smo naš YouTube kanal obogatili ovim video sadržajima na poticaj naše prijateljice Lidije Dugan. Sretan sam zato što ćete imati priliku čuti osnovne informacije i ono sve što vas je možda zanimalo, a niste imali čuti ili priliku čuti, ili ste tražili, ili ste se pitali, a evo ovdje sve na jednom mjestu. U ovome videu ja kao predsjednik udruge ću vam se samo obratiti sa nekim stvarnim događajima koji su mene kao osobu promijenili. Nikada nisam bio radosniji u svome životu i to vam uistinu tvrdim i nikada nisam bio zahvalniji u svome životu. Isto tako, možda će vas to iznenaditi, nikada nisam bio ni tužniji i žalosniji u svome životu nego do sad. Ali ovo je za jedan drugi video. Želim s vama podijeliti prvo veliku radost. Gledam ovu dječicu, samo neku od silne spašene dječice od pobačaja i odmah se sjetim onih trenutaka kada smo razgovarali sa njihovim majkama, koje su bile u teškoj muci, koje su bile u teškoj dvojbi hoće li roditi svoje dijete ili ga pobaciti. Ili su bile nagovarane, ili su htjele, ali su se bojale, ili su jednostavno stvarno to odlučile, ali u zadnji čas, nakon razgovora s nama, odustale. Niko mi ne može oduzeti tu radost koju sam doživio i koju nosim u svome srcu, a proizašla je od onih susreta sa novorođenčadima. Kada sam prvi put u svome životu držao dijete spašeno od pobačaja, malenu Petru, oblile su me takve emocije, jednostavno ih nisam mogao kontrolirati. Čak je jedna novinarska ekipa uhvatila taj kadar gdje sam lio suze i uvijek se smijem kada to gledam. Smijem se i sada jer znam da i Petra zajedno sa brojnom drugom djecom trči ulicama gradova hrvatskih i da ide u osnovnu školu. Isto tako mogu vam kazati da imam i veliki mir, a taj mir su dobili i moji prijatelji iz udruge, zato što je to onaj mir koji daje Gospodin. Kada stvarno srcem svojim živiš Kristovu poruku ljubavi i kada to djelima pokazuješ, tada jednostavno na tebe dođe taj istinski mir. Ne mir koji svijet daje, već koji samo Gospodin može dati. I nismo stali samo na inicijativi 40 dana za život, nismo stali na bdjenjima ispred bolnica i domova zdravlja, već smo nakon toga pokrenuli i druge projekte i programe koji su također plodonosni i rezultati pokazuju da naše djelovanje ima smisla i da će naše djelovanje jednoga dana donijeti jednu veliku slobodu trudnicama. Kad kažem slobodu, mislim na to da vjerujem da jednoga dana u Hrvatskoj neće biti pobačaja, da će se svaka trudnica odlučiti za život. Zašto to vjerujem? Zato što vjerujem. Postavio sam naravno visoki cilj i mnogi su se smijali i smiju se i danas, pa to je nemoguće. Kako vi to mislite postići? A mi kažemo, pa mi molimo i postimo. To je ključni element našeg djelovanja. Drugi element je da izlazimo na ulice, ne samo pred bolnice i domove zdravlja,
već sada imamo i druge miroljubive manifestacije na ulicama naših gradova i sela i tom prilikom osvješćujemo ljude o ljepoti života, o dostojanstvu svake ljudske osobe, od začeća do prirodne smrti i o problemu pobačaja. Također, treći ključni element našeg djelovanja su i edukativne, stručne tribine i drugi razni javni događaji. Ono što je meni velika radost je da smo i pokrenuli prvi časopis za život u Hrvatskoj. Tromjesečni pohod. Izlazi u tisuće i tisuće primjeraka. Šaljemo poštom naš časopis na bolnice, na sabor, na biskupije i na župe i dijelimo besplatno taj časopis velikom broju vjernika, a isto tako i u određenom broju onih koji nisu praktični vjernici i ne dijele mišljenje sa nama, ali su otvoreni za dijalog. Kroz našu udrugu je prošlo više od 20.000 ljudi. Nekima je to velik broj, nekima je to neznatan broj. Nama je to stvarno jedan popriličan broj ljudi koji su svoje srce dali da posvjedoče za život, da posvjedoče za istinu. I utjecali smo indirektno na cijelu hrvatsku javnost. Više od 1 milijun ljudi u Hrvatskoj čulo je na ovaj ili onaj način za djelovanje Udruge Hrvatska za život. Isto tako mogu kazati da nam se uključio i veliki broj mladih u naše programe koje provodimo, a vezani su uz muževnost, ženstvenost, istinsku muževnost, istinsku ženstvenost, predbračnu čistoću, bračnu čistoću, sebe darujuću ljubav, bliskost, povjerenje, vjernost. Također imali smo priliku sa velikim brojem stručnjaka organizirati veliki broj tribina i to činimo i danas, a činit ćemo i u budućnosti. Vidimo da se u Hrvatskoj na svim razinama raspravlja o temi pobačaja i indirektno smo djelovali i na političke strukture. Nismo politička organizacija, iza nas ne stoji nikakva agenda, već smo grupa vjernika koja je okupila velik broj ljudi koji su posvjedočili, kako sam i kazao, za život, za istinu. Ali smo djelovali, uspjeli smo utjecati na javnost. O tome se priča i u predizbornim kampanjama, o tome se govori i na raznim drugim skupovima. I zato želim potaknuti i vas koji još niste uključeni u Apostola za život, da se uključite. Vaš će se život promijeniti. Bićete svjedoci humanosti. Bit ćete svjedoci dječjih osmeha. Bićete svjedoci nasmijanih majki i očeva. Vi ćete zapravo još više htjeti sebe dati nakon što vidite i one prve plodove. Ovo govorim iz iskustva brojnih koji su mi posvjedočili. Ante, moj se život promijenio. Ante, pa nisam mislila da ćemo uspjeti s ovako svojim slabostima i malim snagama djelovati na velik broj pojedinaca. Ali evo, svjedoci smo velike promjene. I ono što želim kazati za kraj je da svakome od vas želim od srca da jednoga dana u svome naručju držite dijete koje je moglo biti pobačeno, a rođeno je bilo zbog vašeg ili bilo zbog tuđeg zagovaranja. Vidim tu dječicu kako trče našim parkovima, ovdje konkretno u gradu Zagrebu. Srećem tu dječicu. S mnogima smo postali obiteljski prijatelji. U Dalmaciji Marija svjedoči kako dječica trče obalama grada Splita i drugih dalmatinskih gradova. Naša Marija
koja je koordinatorica za Dalmaciju, svjedoči mi kako Centar za život u gradu Splitu bukti od posla, od radosti. Svakodnevno se tamo nalaze ljudi koji mole, a i oni koji dolaze poduprijeti materijalno naše djelovanje. Oni su oduševljeni svime što radimo. I zahvaljujem od srca svima vama koji ćete se odazvati ovom mom pozivu i pozivu mojih prijatelja. Što ćete se uključiti u ovaj radosni, ali isto tako i težak apostolat za život. Vjerujte mi da ćete jednog dana doći i kazati, evo, odazvali smo se pozivu i nikada nismo požalili. Dragi naši, evo upravo ste imali priliku vidjeti našeg osebujnog vizionara i predsjednika udruge Hrvatska za život Antu Čaljkušića u ovom prvom videu serijalima u kojima ćemo vam predstaviti djelovanje udruge Hrvatska za život, svega onoga što radimo, naše inicijative i svega još od programa koje provodimo, a koje je Ante spomenuo. Način na koji se i vi možete u to uključiti, ponavljam, to su molitva i post, miroljubivo bdjenje pred bolnicama u inicijativi 40 dana za život i osvješćivanje lokalne zajednice, bilo da se organiziraju neki događaji, bilo da nam donirate. Hvala vam lijepo što ćete to učiniti i podržati rad udruge Hrvatska za život.